Poštovani gledatelji, dobar dan u programu Televizije Jadran u emisiji Bez pardona. Evo nas u posljednjem tjednu u ovoj godini. Kako ste proveli božićne blagdane? Očekuju nas evo i novogodišnji. Što planirate? Kakve su vam želje? Kakva su očekivanja u novoj? Evo, neka će biti od pitanja danas. A mi ćemo kao i obično s brojkama. Nažalost, nema baš dobrih najava što se tiče omikron virusa. U posljednja 24 sata zabilježeno je 560 novozaraženih. Na bolničkom liječenju su 1872 pacijenta, od kojih je 247 na respiratoru, a preminulo je 50 osoba. Hrvatska i dalje po procijepljenosti pri začelju među članicama Evropske unije. Imunolog Stipan Jonjić danas je izjavio da se omikron varijanta virusa širi nevjerojatno brzo i kako nema dvojbe da će se situacija koja se događa u drugim zemljama dogoditi i u Hrvatskoj. Pretpostavlja da će se s mjerama koje su liberalne morati dogoditi promjene kako bi se zdravstveni sustav održao. Poručuje kako vjeruje da ćemo iduće godine u prilično komotnu situaciju ako se procijepimo. A s time u vezi premijer Plenković kazao je da će se sutra na sastanku vidjeti kako smo spremni s kapacitetima zdravstvenog sustava. Također je najavio i izmjene zakona o referendumu. Za MOST-ove potpise za referendum kazao je da će vidjeti. I dio znanstvenika će sutra od premijera tražiti hitno uvođenje strožih mjera. Slušamo, dobar dan. Dobar dan, gospođo Tapra. Izvolite. Puno zdravlja i sreće vama i vašoj dragoj ekipi. Nadam se da ste dobro proveli Božić. Jeste li vi? Što se tiče ove bolesti, to će se, danas se mogli bili potuzbir blagdani uzorak i oto, a ja ću biti zadovoljan ako bude oko 3500 tamo ko se ide četvrtka. Ali sve će to biti relevantno tamo u drugom mjesecu, ja se nadam da će barem požutiti ova naša karta. A je li vrijeme za strože mjere, evo dio znanstvenika smatra da... Pa znanstvenici govoru, vidimo da po ovim svijetuva svi rade, ali onda ako bi to naš dragi premijerovi na uvijek i HDZ, i ovako ne mere slušati od gleda što im govore, a što bi onda bilo? A, Bože, daj da prođe sve ono. Najgore mi je za, pitam se kako se provjeri Božić, ma najgore je kad sitim, kad jedem, ima izobilje, pa vidim, danas ono tamo dječicu malu, nema, odgladi, Bože, što će to me najviše boli u smitu. I eto, jedan govoru neki ljudi, evo, za tu bolest, da ne... Kad ja vidim danas neke dokumentaricu, kako mala majka i zarađuje dnevno, to je u Peru, $5, $7 dnevno. Sad zamislite, očaj, muž umrao od te bolesti i mala ona dječica za... Sviće, zeli, Bože, ti sačuvaj, i onda neko kaže, nema, ima toga. I ja se nadam da će svijet, samo treba cijeli svijet da budemo nam, barem na 80%, da će se to zaustaviti. A da ne bi zaboravio moga, Ivana, i danas mu je ime dan, živimo Ivo, Bog ti da zdravlje sviću, a u petak ću se obratiti jer ima ekskluzivu, jer sam na crvenoj listi moj HDZ, bez pardona su me stavili da moram paziti što govorim. Ne smije nikada reći ništa protiv moje stranke. Dobro, ostanite oprezni. Pozdravljam vas. Ministar Beroš između ostalog poručuje, ovo je najveća pandemija u 100 godina i neshvatljivo je da se ne cijepimo. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Ja ne mogu razumjeti ovi ljudi koji slave Božić, tobože slave Božić, a priko usta im nikako ne može prići hvaljen Isus i Marija. To ne vridi. A slave Božić, to moguće.
Gnjedla u grlu. I što ćemo dalje? I dalje, dalje, evo, ne, malo ću prekršiti ovaj, neću vrijeđati, nego svaki dan na televiziji branitelji se toliko, ono, uz, kako bi rekla, branitelji su najzaslužniji, branitelji su ovo, branitelji su stvorili državu, a u financijskom smislu branitelji na dno. Da. Niste stišali to na televizoru? Nisam, zaboravio sam. Zaboravio sam, oprosti. Ovaj, recimo, me u Solinu, božićnica vojnih hrvatskih invalida bila je 200 kuna. I tako ima već, ima 10 godina. I sad zamisli, 200 kuna ima 10 godina, 200 kuna danas. Danas to je u vrijednosti 20 kuna, prema oni, onda, prema 10 godina. I sad kad bude eur, ako bude 200 kuna, koliko će primat i valit ovaj, za božićnicu? 2 eura. Da. Mislim, kako bi... I ništa se to ne, onaj, ništa se to onaj, ne popravlja, nego samo branitelji su zaslužni, branitelji su stvorili, branitelji najviše zahvaljujemo braniteljima, ali da. U financijskom smislu smo dna. Dna. Pa evo, prije neki dan je ministar Aladrović rekao da za te razno razne zahtjeve nije trenutak, doduše tu se radilo o prosvjetnim djelatnicima koji su isto imali zahtjeve. A za njega nije trenutak, on je dobio. On je, ništa nije, pazi, ovaj, ništa nije Aladrović ili taj koji, ništa on nije zaslužniji od hrvatskog vojnog invalida. Kako se za njega nađe? Zašto nas, recimo, zašto i mi ne primamo iz državnog proračuna? Nego prima, nam daje to mi 200 kuna. Pa to je sramota. A mi stvorili državu i državni proračun. Hvala vam, pozdravljam vas. Hvala li. Evo, za neke ima, uvijek ima. Za neke nema, nije trenutak. Doduše, ova izjava ministra Aladrovića odnosila se na sindikat prosvjetnih djelatnika i njihove zahtjeve, ali evo i mi smo nerijetko u našem programu, pa i neki dan u studiju, razgovarali sa predsjednikom udruge veterana 4. gardijske brigade, gospodinom Odrićem, ovdje. Evo, zaista prije nekoliko dana je upravo o tom pitanju položaja hrvatskih branitelja dao jedan lijep odgovor. Nemamo sad vremena za to. Idemo dalje s pozivima. Dobar dan. Dobar dan, iz Rijeke zovem. Izvolite. Evo, još bi jedan put zaželio svim ljudima čestiti blagoslovljen Božić i prešao bi na temu. Dakle, opet možemo govoriti o koroni. Pitate što očekujemo od nove godine. Pa vjerujte mi, ja očekujem u ovoj novoj godini da će neke stvari isplivat, da će se mnoge stvari doznat, da će ljudi koji neke stvari nisu htjeli znat, da će ih imat prilike doznat. Kažu neki da se moramo cijepit, pozivaju na cijepljenje, makar ne znaju sastav tog cijepiva, ali mislim da niko ko nije medicinske struke i ko nije, po meni, znači koji nije upoznat sa sastavom cijepiva, koji nije upoznat sa nuspojavama i koji nije upoznat sa time koji ljudi smiju i u kojim slučajima ljudi ne bi smjeli te neke stvari primat, da pozivaju na cijepljenje. Znači, političar ne može pozivati na cijepljenje. Vjerovat struci, vjerujem ljudima. Pitanje kome ću vjerovat. Ako meni neko kaže, objasni, da su ova cijepiva napravljena za vrijeme Wuhanskog soja, znači onog prvog soja,
A da već danas se izredalo od delte do omikrona i da se koristi istoj taj sastav, onda meni tu nešto ne štima. Ili neko od mene pravi budalu, ili mi nešto nije dobro objasnio. Možda se objasnilo, ali ja to nisam čuo. Cijepljenje djece. Pa mi smo često slušali kako su djeca puno, puno otpornija na ovaj virus i da tu nema nekih nuspojava. Nažalost, čuli smo i Alemku, neću ponavljati jer svi smo je čuli. Bilo je rečeno da će se cijepiti ona djeca koja su u kolektivnom smještaju. Ja se bojim da je to nešto povezano s onim što je Alenka rekla. To su djeca koja nemaju roditeljsku zaštitu. Mislim da tu djecu neće niko ništa pitat. 5 godina dijete, em je u domu, em nema mamu, oca, nema možda bližnjih, ali će očito biti nepitan, bit će cijepljen da se ne bi prehladio, zarazio ili omikron sa cjepivom od wuhanskog soja. Dakle, kojim znanstvenicima ja vjerovat? Vjerujem onim znanstvenicima koji nisu povezani sa tim proizvođačima. Jer ako je on povezan sa proizvođačima, on je njihov marketinški čovjek. To onda nije znanstvenik. Mi smo imali neke studije koje su sami proizvođači cjepiva platili. To je obična reklama, to nije nezavisna studija, neovisna studija nečega. To je reklama. Znači, ja ako nešto proizvodim, ja ću platiti nekog znanstvenika da to pokaže u najboljem ruhu, platit ću reklame sve legalno, ali to je reklama. Dobro, to nije vjerovat znanstvenik. Hvala vam. Pozdravljam. Hvala i vama puno. Doviđenja. Da. Što biste kazali na to da, nažalost, većina osoba koje nisu bile cijepljene završili na respiratorima i nažalost izgubili bitku za život. Što je tu reklama? Koga tu zastupamo osim, nažalost, gole i pretužne istine? Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. I opet ista pokvarena gramofonska ploča vrti se na istome mjestu. E, kad će to jedan put prestati, ne znam, bojim se, kad nas ne bude, da ćemo se konačno toga osloboditi. Čovjek kaže da on vjeruje samo stručnjacima koji nisu povezani sa proizvođačima. Najprej mi moramo znati definitivno ko je taj povezan i ko nije povezan. I sad uvijek se traže oni tekstovi koji su u svijetu objavljeni, koji negiraju ovo sve što se događa i negiraju svu mogućnost pomoći ovih obrambenih sistema koji mi sada imamo i na koncu sa cijepljenjem. Dokle će to tako, ne znam, ali činjenica govori iz dana u dan da je situacija sve lošija i lošija. Ja mislim da ti ljudi nemaju nimalo stvari, bešćutni su prema onim žrtvama koje su već oboljele, prema familijama ljudi koji su izgubili svoje najmilije. Hoće li ikada pas na pamet to? Hoćemo samo sada onako mrtvo hladno brojiti na ekranu koliko je svaki dan preminuli. To su samo brojke tu na ekranu, ali to su ljudi koji su nekome bili najmiliji. Hoćemo li se uopće toga sjetiti, ćemo cijelo ovo vrijeme nabrajati ko je uzrokovao virus, ko je zaradio na virusu, ko je zaradio na cijepljenju. Zašto je to toliko važno? Važno bi bilo kad mi bili sigurni da se ovdje branimo. Ali nećemo se braniti, nego ćemo samo tražiti one momente koji će opravdati taj stav. Ja mislim da je sramotno da je naša država među najslabije procijepljenima u Europi. Zar to nešto ne govori? Da smo mi stvarno najpametniji od sviju. A to upravo je prethodnik pokušava dokazati kako smo ipak najpametniji. Brojke kažu sasvim nešto drugo. Hoćemo li jedan put stati na kraj tome? Gospodin spominje da su invalidi oštećeni u svim mogućim, a prije svega financijskim primanjima, nisu samo invalidi, nego su tu i penzioneri, a i oni radnici koji radi u takozvanom realnom sektoru, a ja neću reći realnom, nego kod privatnika. Privatnik nije široke ruke da bi tako dao, lako dao. I zato ljudi se bore da se uhljebe u državnim službama, jer tu je plaća i sigurna i velika i svi oni benefiti i božićnice i uskrsnice i onoga dodatka za godišnje odmore, što smo i već koje smo davno radili, zaboravili.
kako to izgleda. Penzioneri koji prilazimo onaj minimum za takozvanu milostinju od 200 kuna ne mogu dobiti ni to. Da, a kakve su želje u Novoj? Ajmo, kratko. Jesam još na liniji? Dobro, ništa. Dakle, ministar Beroš kaže svi smo cijepljeni kao djeca i nismo postavljali pitanja. U tijeku smo, kako je kazao, najveće pandemije u 100 godina. Ne želimo iskoristiti blagodat koju nam je znanost i struka ponudila. To je meni, kaže, neshvatljivo i jutro sam ponovo čuo nekakve priče o lošim učincima cjepiva i o tome treba govoriti. Ali znanost je ta, kaže ministar Beroš, koja tu treba dati odgovore. Dolazi Omikron, neće nas zaobići i moramo se pripremiti na to. Dobar dan, slušamo. Dobar dan, želim. Izvolite. Sretan i blagoslovljen Božić katoličkom narodu diljem svijeta. O koroni ponovo čujem riječ. Ja bih vas samo, gospođo Tafra, pitala da li ste kad na vašoj televiziji objavili prosvjede francuske, njemačke, nizozemske, diljem svijeta? Da li je jedna televizija objavila prosvjede? Da li ste kad na vašoj televiziji rekli vi da je gospodin Domazet ili gospodin Sladojev ili gospođa Jurčev i tako dalje, ima ih Lauc, rekao suprotno nešto ovome? Ne, niste. Kada neko kaže cijepi se, vi to rado slušate. A kada neko priča o posljedicama, evo dva su nogometaša preminula, mali od 23 godine i ovaj drugi, sad točno ne znam, od srčanog udara. Jednoj gospođi su amputirane obe dvije noge od tromboze, dobila je odmah poslije cijepiva to. Mislim, uopće se ne govori o posljedicama. Sad možda postoji i razlog da, recimo, mnogo ljudi nije ni primilo cijepivo. Da je primilo to je neke vodice njihove, a neko možda i sad i da, na taj način, možda eksperimentiraju tako. Ali koliko, kako se usude reći neki ljudi koji su se cijepili, cijepi se. Pa idi, cijepi se. Nije red da ti meni govoriš šta ću ja raditi. Cijepilo se uvijek, ali su bili znanstvenici pošteni. Cijepilo se i nisu gledali novce, nego su spasavali ljude. Zar vi zaista mislite da su svi prosvjednici svijeta koji prosvjeduju glupi ljudi, neobrazovani, nepismeni, da nisu pročitali koji je sastav u cijepivu? Zar vi mislite da je bez veze ubilo se doktora u Njemačkoj, u kući se njegove ubilo? Zar vi mislite da je bez veze suicid učinio doktor klinike, šef klinike u Njemačkoj, je napravio suicid i svoje bolnice skočio, jer je rekao ne mogu ljude trovati? Razotkrite se puno toga. Ali ja bih sada malo o ovoj drugoj istini pričate. Postoje veliki znanstvenici koji nisu potplaćeni. Ja ovima vjerujem drugim. Berošu, Đikiću, to su zadnji ljudi kojima bi ja osobno vjerovala. I ja mislim da će se ovo proljeće sve to razotkriti i da će mnogi odgovarati što su učinili ljudima, a puno je njih primilo cjepivo. Nažalost i u mojoj familiji. Eno, i svi su zalegli, svi su bolesni. Puno ih je primilo cjepivo. Ja vam garantiram da će odgovarati ovi što su ljudima učinili. A ovo je samo mafija da zgrne lovu i to je sve. Lijepi pozdrav. Lijep pozdrav i vama. Moram reagirati jer ste evo na neki način, ali zapravo ne na neki način, nego ste direktno prozvali i našu televiziju i čudi me da vi to govorite jer ste naša stalna gledateljica. Dakle, apsolutno smo spominjali tu drugu stranu i profesora Sladoljeva i tako dalje i druge neke znanstvenike koje ste vi spomenuli, neke od njih niste spomenuli, da pače, pa i u našoj emisiji svaki dan spominjemo i svjedočimo kako postoje dvije strane, dva suprotna stava vezano za cijepljenje, za cijepivo uopće. Isto tako nikad se nije krilo ni u ovom eteru, a mislim ni od strane članova stožera, da postoje nuspojave. Pa se pokušalo i brojkama predočiti u kojem postotku su prisutne te nuspojave u odnosu na dobrobit cijepiva. Pa je, po mom mišljenju, najvjernija zapravo slika cijele epidemiološke situacije i učinka cijepiva upravo broj zaraženih, od toga procijepljenih, neprocijepljenih, nažalost i ljudi koji su izgubili živote.
nadam se da se možemo složiti da je to ipak najrealnija slika, pa evo po strani svi znanstvenici koji misle ovako i onako drugo. Već smo to nekoliko puta kazali. Da ih ima koji misle drugačije, u redovima struke ima ih, u vrlo, vrlo malom postotku. Što nije za zanemariti i što nije za prešutjeti. Niti se takvo što zanemaruje, niti se prešućuje. Dozvolite da mi kao mediji imamo pravo na stav koji smatramo da je human. Naš stav je onaj koji zagovara Vlada Republike Hrvatske i pri vladi Nacionalni stožer Republike Hrvatske. A nakon svega ovoga izrečenog, ostaje sloboda svakom pojedincu cijepiti se ili ne. Pa tako naravno i vama dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Čestitam i blagoslovljen Božić vama, vašoj obitelji i svima koji vjeruju vjernicima katoličkim. I, a sretan onima koji ne vjeruju, nek iz toga provedu u veselju i radosti, je tako, i dobrom raspoloženju. A ovako, kad su naši znanstvenici tako zabrinuti za naše zdravlje, mene zanima zašto nitko, pa baš nitko, u našoj lijepoj ne govori o vodi koja je otrovana. Ja ne znam kad mi u Splitu možemo, ja ne znam uopće da li je iz našeg vodovoda pitka voda. Nitko o tom, mediji šute, novinari dakle šute, znanstvenici šute, voda nije pitka, a od Dioklecijana do prije jedno 5-6 godina imali smo najzdraviju i najpročišćeniju vodu. Zašto niko ne priča o globalnoj promjeni klime, ali zaista o stvarima koje se događaju sa klimom, a ne ono što nas žele uvjeriti, evo Kihnija ima puno magaraca i koza i ovaca i krava, pa eto ugljični dioksid, pa eto zatrovali smo klimu sami, pa nismo mi slijepi. Ja imam priličan broj godina, jednostavno sam znatiželjna osoba i vidim što neko drugi ne vidi. Takav sam tip, tako da uvijek promatram i prirodu i ljude i nebo i zemlju, sve gledam, jel, sve primjećujem. Čujte, ja sam primijetila, o tome ste rekli da se ne govori na vašoj televiziji chemtrailove. Ja ne mogu govoriti da ne vidim nešto što vidim. I ja ne mogu, ja to pratim, ja to već dulje vrijeme dok se još niko nije govorio o Hrvatskoj, jer sam na rubu znanosti stalno slušala i bila vjerni pratitelj na rubu znanosti. I ta su dolazili znanstvenici iz Amerike i pričali o tome. Pričali su i o cjepivima, kako se procijepljuju djeca u Africi, kako su se procijepljivala, da bi se zaštitili od bolesti, ali se ujedno ih cijepilo da bi se širila sida. Ja sam to čula na televiziji, nisam izmislila. Uh-huh. I tako neke stvari, ne trebamo biti znanstvenici. A znanstvenik vam je ništa ako nema morala i karaktera, znate. Ako vi čovjeka možete kupiti, on je nula. On može imati znanje i spoznaju, ali on će ga mijenjati koliko ga ko plati. A nažalost, svjedoci smo da je novac posa Bog. I to je ta stvar zašto mi koji ne vjerujemo, mi jednostavno smo izgubili povjerenje u znanost, jer znamo da je sve postalo roba, da je čovjek postao najjeftinija roba. Samo malo više date i čućete od njega šta god želite. Samo ga platite da ugodno živi, da je njemu lijepo. Baš njega briga. Znate, evo sad ću iskrena biti. Od početka ove pandemije ja sam rekla mom mužu. Pa meni je zanimljivo, imam priličan broj godina, nikad se niko nije toliko zabrinija za naše zdravlje. Kad vi rečete nešto jedan put, dva put, 10 puta, mjesečno jedan put, ali da od jutra do mraka mi gledamo to bockanje, to cijepljenje, to je cijepljenje u mozak. Hvala vam, hvala, pozdravljam vas. Pozdravim. Dakle, sutra u podne će se u Banskim dvorima održati sastanak znanstvenog savjeta vlade. Glavna tema sastanka bit će pojava omikron varijante virusa, a radi se o varijanti koja se velikom brzinom, kao što znate, širi Evropom i SAD-om, te je vjerojatno da će s vremenom postati dominantna varijanta korone u cijelom svijetu, a neke studije sugeriraju da omikron uzrokuje manje hospitalizacija od trenutno dominantne delta varijante, ali se strahuje da bi zbog velikog broja zaraženih moglo doći do opterećenja zdravstvenih sustava. Očekuje se sutra dakle i sastanak premijera Plenkovića, ministra zdravstva Vilija Beroša, te članova stožera, opet s ravnateljima bolnica iz cijele Hrvatske, na kojem će se razgovarati o zdravstvenom sustavu u okolnostima pojave omikrona. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav vama i studiju.
Također, izvolite. Evo, ja malo ovo dvoje dopunio, ovo gospodina iz Rijeke i ovu ženu što je govorila da ima u obitelji, da su skoro svi, nažalost, cijepili. Ja ću samo dopuniti, imam i ja slično, imam smrtnih slučajeva. Znači, za 5 dana je umro od cjepiva, a napisao da je umro od korone. Kratko i jasno. Uh-huh. Za cjepivo. Znači, ja se cijepim već godinama cjepivom protiv gripe. I niko nikada, niko nikada nije stavio reklamu za to cjepivo kao ovo. I niko nikada za to cjepivo ne pokazivo kakvom to oni špricom meni daju. I to potvrđuje ono što je gospodin rekao iz Rijeke. Ima pravo svako misliti na sve. Na cjepivo ovo trenutno protiv ovog virusa ne vjerujem i ne bih htio vjerovati. Znanstvenici su, već sam jednom govorio, ne znam šta su uradili, ali ni oni nisu sigurni, a govore da je u redu. I to je problem. I rekao sam jedne prilike, mislim da sam i vama rekao, vi ste mlađi pa ćete doživjeti. Vidjet ćete da će se pokazati da je bila greška. Ono možda pomaže. Cjepivo moguće pomaže, istina je. Ali kome? Znači, po mome, obzirom da ja imam nekakvi bolesti, bi trebao čovjek svaki provjeru izvršiti. Da li može primiti to cjepivo? Ista stvar, često ljudi govore o pojedinim lijekovima. Istina, svaki lijek ima nus pojave. I znači, prije što počnem upotrebljavati, upozoravam se. A mene niko ne upozorava šta će mi biti od cjepiva. Ja sam smislio jednu stvar, kad bi mogu u eteru cijelog svijeta, pa bi dokazao 100%, napravio sam jedan formular, gore se napisao svoje podatke i dođem tamo nek ima 100 doktora. I pitam, gospoda, gdje mi se potpište na ovaj formular, ko će to meni dati to cjepivo, ako umrem, neka odgovara. Ni jedan se ne bi javio. Svi bi odustali. Odmah bi im pokazao da je lažno, da je reklama, da to neko bere novce. Iskoristili su mnogi, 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 nažalost. Iskoristili su ovu situaciju koja je i postoji. Znači, pandemija postoji. To ne negiram. Ali su mnogi iskoristili. I ne vama direktno, ali nažalost, pratim puno, puno medija potvrđuju što i ovi potvrđuju. Jer niko mi to ne znam 100%. Znači, to je jedna vrsta nevjerice. Hvala vam, pozdravljam vas. Hvala i vama. Evo, moram reagirati i na taj dio gdje ste kazali neće niko potpisati da mi garantira da neće biti posljedica. Neće. Neće vam nitko potpisati ni za jedan lijek. Nitko vas neće natjerati za običnu tabletu za glavu, da je silom pijete i da će bilo koji liječnik potpisati i garantirati, ne znam, svojom diplomom, svojim znanjem, da baš vi niste ta osoba koja će imati nuspojave od, recimo, najbezazlenije tablete za bol glave koja se koristi, ne znam, zadnjih 20-30 godina. Dakle, imate pravo na svoje mišljenje, ali mi je žao kad čujem, vidim da su pojedinci naprosto na krivom tragu, da iznosite neistine. Dakle, nema tih garancija, nema tog potpisa ni za jednu bolest. Svaki organizam je za sebe, za svaki lijek. Nekom će pomoći više, nekom manje, nekom nažalost nikako. Uvijek se uzima nekakav prosjek. Ovdje je ta izuzetno visoka brojka koja je pokazala dobre rezultate. I ova koja je izuzetno niska, a naravno opet poštujući svaki izgubljeni život. Ali kad gledamo na taj način učinak nekog lijeka, nekog cjepiva, mislim da te brojke su u stvari najrealnija slika. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Zove Šibenik. Pozdrav Šibeniku, slušamo vas. Evo ovako, rekli smo, ministar Beroš je rekao da se u onoj državi cijepilo, tako? Da se niko nije protivio tome. Uh-huh. Da, prije, jel? A recite mi, da li je iko od tih bolesti koje se te cijepljaju, da li se ikada od toga obolili? Pametno, dosta, hvala. Dobro, je li bilo nuspojava? Ne znam, vjerovatno da. Vjerojatno. I među tima koji se cijepili prije 50 godina, 40, 30... Dobro, opet dolazimo na to da zaista svatko ima pravo na svoje mišljenje, može, evo,
percipirati cijelu situaciju onako kako vidi. Samo ovdje kažem gdje su ipak neke činjenice u pitanju, dužnost mi je reagirati. Dobar dan, slušamo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Izvolite. Stišajte ton pa slušamo vas. Evo, slušam ja vas da govorite. Dobar dan. Izvolite. Ovako, ma ja se javljam vezano ovo za koronu. Bože, bože, ne znam se da kažem. Ja sam preboljela koronu. 2 tjedna sam bila u Dubravi u bolnici, od toga 10 dana na respiratoru. Pa onome gospodinu iz Rijeke i ovoj gospođi koja priča o vodici, mogu samo reći, oprosti im Bože, ne znaju šta govore i neka ih bude i stid i sram. Hvala vam lijepa, doviđenja. Dobro, pozdrav i vama. Nemamo tim teškim riječima, stid, sram, ne treba se niko stidjeti, sramiti svog stava, svog mišljenja. Evo, čujete, ljudi komentiraju, odnosno argumentiraju i za i protiv. To su formirana mišljenja temeljem činjenica, načina kako doživljavaju stvari oko sebe. Evo, tu smo da čujemo svih vas i evo, ja se nadam i na jedan civiliziran način dođemo i do kraja emisije. A nemojte isključiti, evo, i da smo u ovom vremenu ipak dobrih želja, veselja, lijepih promišljanja, pa evo, uzmimo malo i to u obzir. Dobar dan, slušamo. Stišajte ton. Halo. Slušamo vas. Dobar dan. Izvolite. Evo ovako. Mene strašno nerviraju ove izmišljotine i neistine. Priča se kako televizije ne prenose prosvjede. Televizije, sve televizije prenosili su prosvjede od Južne Amerike do Europe, Njemačka, Francuska, Engleska, Italija. Sve, doslovno sve su televizije prenosile. Nisam gledala vašu Jadran televiziju osim u ovom terminu, međutim, sve, doslovno sve televizije. Prema tome, meni je to nevjerojatno. Ako je naša televizija htjela nešto zatajiti, a zašto su onda prenosili prosvjede u Hrvatskoj koji su bili doslovno odvratni. Odvratni s onim gospama, kako su, ja gospu poštujem i vjernica sam, ali onako kako su je u svrhu zlouporabe koristili, to me strašno smeta. Prema tome, mi smo prenošeni su svi prosvjedi. Što se tiče tog cijepljenja. Cijepili smo se od rata prema ovamo protiv boginja, protiv paralize, protiv tuberkuloze. Bili smo dosta zdrava generacija. A šta nam daju vodicu, to neka se srame šta govore, da nam daju vodicu. Jer zaista bi sada bilo puno više živih ili s manjim posljedicama, jer se ti ljudi mogu zaraziti, a su posljedice puno manje. Oni nikako da shvate. Oni stalno svoju guraju da je to štetnije. Ja sam išla na operaciju, da vam kažem, išla sam na operaciju, vrlo tešku operaciju, i sad ću vam reći, ja sam se morala potpisati tamo da pristajem na operaciju i ako dođe do kakvih posljedica, dobro, jedva sam ostala živa, ali ja sam to morala potpisati. Jer sam smatrala da će mi ta operacija učini puno više koristi ako je preživi nego štete. I to je tako i u ovom slučaju. I onda uhvate vas i onda vas tu maltretiraju, sramota. Eto, ja se ispričavam. Dobro. I zaboravila sam, čestitam vam Božić. Također. I ove sve praznike koji će doći. Hvala, svako dobro i vama, pozdravljam. Dobro, nema tu govora o maltretiranju, nemojmo na taj način prozivati jedni druge. Ajmo pojednostavniti skroz stvar. Kao i od prvog dana, mišljenja su podijeljena i čak u tome i nema ništa posebno loše, dok evo ne dođemo do situacije da počinjemo jedni druge vrijeđati i tako dalje. To je već ono što ne treba ni jednoj ni drugoj strani. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite.
Evo, ja bi svoje zdravstveno stanje podijelila s vama. Izvolite. Slušamo vas. Evo ovako, bivši sam zdravstveni djelatnik. Ustao sam onkološki pacijent. Cijepila sam se u 4. mjesec, u 6. i početkom 12. dobila booster dozu. 12 sati poslije booster doze su nastali problemi, gastrointestinalni, respiratorni, i otišla sam na cijepljenje na higijenski i test je bio pozitivan. Proživljavala sam, ali u svome domu, jako, jako teške trenutke. Ali nikada mi nije došlo do zastoja disanja, nikad nisam primijetila da mi treba respirator, da mi treba zraka. Borila sam se, ni dan danas mi nije još dobro, ali mislim da kao bolesnik kakav jesam, da se nisam cijepila, da bi prošla jako, jako puno gore i teže. Razumite, nisam ipak otišla u bolnicu, nisam bila ni na respiratoru, ni na kisiku, nego sam bila u svojoj obitelji i dan danas se oporavljam. Iako taj oporavak ide jako sporije i teže, s obzirom na moje dijagnoze i bolesti, ali šta da vam kažem, svi koji su protiv cijepljenja, mislim da, a eto, njima na savjest, šta da kažem drugo. Da. Ali da je ovo lako, ovo je jako, jako teško. Jer znate šta ću vam reći, po noći ustajati sa gastrointestinalnim smetnjama, sa gušenjem, sa kašljem, sa sinuzitusem i svim ostalima, da nije jednostavno baš. Da. I danas mi je, još se ja oporavljam, nemam snage, ali ipak nisam bila na bolničkom liječenju. I mislim da je to veliki uspjeh, a da je tu puno, puno pomoglo cjepivo. Uh-huh. Ja ne znam gdje sam zaradila, jer sam ja nisam sigurno cjepiva. A negdje sam, iako ja se pridržavam higijenskih mjera i maska i razmak i sve to, i ne krećem se puno. Ali svejedno je ovo bilo jako teško i bolno. I svakom ko to proživi, mislim da mu nije lako. Da. Eto, toliko od mene. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Evo, čuli smo još jedno iskustvo gledateljice. Jedan od svježih naslova, da tako kažem, je i ovaj. Njemačka planira obavezno cijepljenje, a necijepljeni bi mogli sami plaćati bolnicu. To smo pitanje i mi postavili nedavno u našem eteru, trebaju li oni koji su se odlučili ne cijepiti platiti zdravstvenu uslugu, pa su nam stigli i odgovori da većina građana ipak plaća zdravstveno osiguranje, neki i ono dodatno i tako dalje, da nema za tim potrebe. No evo, u Njemačkoj je ta ideja malo ozbiljnije zaživjela. Naime, bavarski ministar zdravlja poziva sve stranke da već u siječnju u Bundestagu donesu zakon o obaveznom cijepljenju svih građana protiv korone. On trenutno i predsjedava konferenciju ministara zdravlja njemačkih saveznih pokrajina. Kaže da je to i način da se spriječi masovni odlazak njegovatelja s posla. Dobar dan, slušamo. Halo. Izvolite. Poštovanje, dobar dan. Slušam Evo vas. Poštovano ovako, rijetko se javim u emisiju, ali više slušam ljude koje pričaju, a priče ove vjere većinom jedni te isti. S tim COVID-om, pandemijom, vaticom, brisanjem, svatko ima svoj stav. Slušam doslovno neke koji javno, stvarno bez pardona osuđuju necijepljene. Osobno sam cijepljena i imam posljedice iza cjepiva. Da li su ti ljudi svjesni da hrvatski narod zna itekako dobro misliti? Iz njedera domovine Hrvatske iznjedrili su vrhunski stručnjaci i izumitelji koji su većinom završili u stranome svijetu, jer politika ne voli pametne i skromne. Što se tiče respiratora, ne znam da li ste ga u životu vidjela. Poštovana, empatično izražavate sućut i empatiju. Da li ste se pitala koliko je završilo ljudi i skončalo od cjepiva letalno i na respiratoru? Osobno sam zdravstveni djelatnik,
rado bih vam pokazala kako to izgleda. Pristrana se jako, zahvaljujem i neću se nikad više javiti. Dobro. Poštivat ćemo vašu volju. Gledajte, nisam obilazila bolnice i nisam imala potrebu uvjeravati se i ne vjerovati onome što struka kaže. Kad me već pitate, dozvolite da odgovorim. Imam pravo vjerovati i ja vjerujem. Dakle, vjerujem onome što iznosi struka kao podatke, posebno što se tiče ovdje naše splitske bolnice, kliničkog bolničkog centra Firule. Evo, nadam se da ste zadovoljni sa odgovorom. Dobar dan, slušamo. Dobar dan, poštovana voditeljice. Ja bi isto o koroni, već sam se toliko puta javlja u početcima i tako dalje i tako dalje. Međutim, i bija sam isključivan, izbačivan, što sam bija protiv čovjeka koji iz Rijeke, profesor, ne znam, gimnastike ili ne znam čega, koji se miješao u ovo što on ne zna kao nija. On može samo nagađati, ali on ne zna isto jednako kao ja i vi kao novinarka ili voditeljica. I zato ne želim da pričam onomu što ne znam. Ali ja samo mogu reći od sebi, koji sam stariji čovjek, 3 puta cijepljen i koji psihički sam rasterećen oko toga. Ako se šta dogodi, a šta ću, hvala Bogu, dogodilo se. Ali sam se ipak cijepio. A da se nisam cijepio i da se dogodilo, onda bi rekao budalo jedna što nisi to učinio. Ako cijeli svijet ima probleme oko toga, a vi dozvoljavate da vrijeme ode za one koji imaju oni pravo na to, daleko od toga, ali to pravo neka nađu među sobom jednu emisiju koju će oni to usavršavati na svoj način kao protivnici nas koji smo se cijepili i struke koja je u Hrvatskoj, koji su vrhunski stručnjaci i u svijetu. I što ste malo prije rekli, u Njemačkoj hoće, tamo mi je obitelj. Ja to znam vrlo dobro jer svaki dan čujem to. Moje su se unuča cijepila, osim jednog najmlađeg 4 godine. On se nije cijepio, ovi su svi cijepljeni. Dakle, život je takav. Ona kaže uzmi ili ostavi, ali imaš zato probleme. Ne moraš ovdje, ne moraš ovdje, ja sam došao, ne znam, da vam samo rečem i ovdje u Hrvatskoj, da uplati NC 1000 kuna za autoput. A on kaže, molim vas pokažite mi da te imate tu, kako se zove, ajmo reći da sam se cijepio i da ja sam izvođa, oh, bravo, izvolite. A da nisam imao, ne bi ja to došao. Zato moram vas, gospođo Lana, lijepo vam kazati da gospodin Škurla, lijepo ove koji su zaista svakodnevno upiru protiv ovoga što je većina, ipak mi se čini da je većina u Hrvatskoj se cijepila, da oni tvrde uvijek jedno isto. Pa to zar i nije stid više? Komu ja trebam pričati da sam se cijepio? Nikomu. Ja sam se cijepio radi sebe, ne radi onoga profesora gimnastike iz Rijeke, da vam to tako reći. Prostite, uzrujao sam se jer me boli ovo. Ako cijeli svijet gori od korone, a zašto da slušamo njega ili njegovih 10 koji se javljaju ovdje u vašu emisiju? Ja vas pozdravljam, želim vam sretnu novu godinu ako se ne čujemo, jer mislim da to ti znamo, možda se nećemo čuti vama i cijelom hrvatskom, odnosno TV Jadran, graditeljstvo i Hrvatskom. Pozdravljam vas. Pozdravi vama. Zašto? Zašto slušamo jednu i drugu stranu? Zato što je to pravilno, zato što je to u skladu sa strukom, zato što je to moralno, ako hoćete, na kraju krajeva. Da su takvi gledatelji u manjini, jesu. Opet se vraćam na brojke i evo ta situacija s procijepljenošću i tome u prilog govori da to sve ide daleko sporije u Hrvatskoj u odnosu na brojne druge evropske zemlje i to je činjenica. Nećemo podjele te vrste, u eter su svi dobrodošli od prvog dana. Znaju naši gledatelji, pogotovo naši stalni gledatelji, zašto i radi kojih razloga im se može dogoditi da budu isključeni, da naprosto izgube mogućnost kazati svoj stav, ali zato što drugačije misle ili zato što su u manjini, radi toga nikada neće izgubiti pravo ovdje u eteru kazati što misle. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Ovako, rijetko kad vas zovem, rijetko kad uspijem i dobit, ali a redovno vas slušam i gledam. Iz dana u dan ista stvar, isti ljudi, ista priča, ista uvjeravanja.
Ja sam zdravstveni radnik, bivši. U mirovini sam, cijepila sam se i ne mogu da razumijem ljude. Mogu shvatiti jednom reč svoje mišljenje. Ja sam protiv toga. Ali svaki dan uvjeravati jedne iste osobe ljude. Pa očito su to ta, kako vele, glasna manjina. A mi, tiha većina, šutimo. Ovo što ste rekli za Njemačku, ja sam onaj baš zagovornik toga, upravo. Imamo mi zdravstveno osiguranje, svi točno, ali država i taj naš HZZO i zdravstveno osiguranje su ti omogućili da se cijepiš, da se zaštitiš. Ti si to odbio. Oprosti, dogoditi se, normalno da ćemo te liječiti, ali kad liječe ne završi, dobit ćeš račun pa ti to plati, pa onda filozofiraj da ti ne treba. Jer ako ćemo biti imalno realni, svi mi u svojoj užoj ili daljoj rodbini imamo nekoga koji je nažalost preminuo od korone, koji je bio zdrav i koji je bio bolestan, koji je preminuo od korone ili sa koronom, ali je preminuo i svi mi to znamo. Ali moje mišljenje, ovo je politika, nažalost, to podijeli su se politički, ovo nema veze sa zdravstvom, ovo nema veze sa zaštitom zdravlja ljudi, jer ovo je ili sam za vladu ili sam protiv vlade, a to nema veze jedno s drugim, to nema veze. Mnogi su obolili, točno, cijepili su se, ja znam, iz svog okruženja, ali su prošli lakše, doma. Šta bi se dogodilo? Da nisu se cijepili. Treba malo, ja kažem, utvaram si da nešto znam o virusu, nešto, ne puno, ali puno čitam da još više sada saznam, pa još više znam. Jer moj sin je sportaš. Odmah je u početku dobio, prošle godine, sad je godinu dana koronu, od svoje supruge koja je također zdravstveni radnik. Ona je lagane simptome imala, ništa, a on kalvariju. Sportaš, zdrav. Rekli su mu stručnjaci, sva sreća da si sportaš, da nisi, pitanje je kako bi završio. I ponovo se sad dva put cijepio. I nakon cijepiva je imao isto problema. Što znači, šta bi se dogodilo da je još jednom dobio? Mislim, ja ljude ne razumijem. Jer ovo nema veze sa zdravstvom i sa zdravljem. Ovo, svi ovi protivnici, ima veze sa politikom. Nažalost, a ne bi trebalo biti. Ne bi trebalo biti. Jer ljudi oko nas umiru. Umiru. Umiru zbog toga što se nisu cijepili. Cijepljeni su rijetki koji su umrli, ali to su stari, bolesni koji su imali jako puno dodatnih dijagnoza, pa im je korona sama možda pomogla i ubrzala da umru. Hvala vam, pozdravljam vas. Toliko, hvala lijepo. Biće vremena za još jedan vaš komentar, jedan poziv. Izraelska bolnica počela je njegovatelje cijepiti četvrtom dozom cijepiva protiv koronavirusa, odnosno drugim boosterom u sklopu kliničkog ispitivanja koje bi trebalo prethoditi nacionalnoj kampanji, čiji datum još nije objavljen. Njihov premijer izjavio je prošle srijede da će svi Izraelci stariji od 60 godina i medicinsko osoblje imati pravo na četvrtu dozu dok zemlja nastoji obuzdati širenje varijante Omikron, ali tu odluku još treba odobriti njihovo, naravno, Ministarstvo zdravstva. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Evo, mogu, ja se ne javljam svaki dan i ne tupim svaki dan svoje mišljenje. Ali ja znam isto ljude koji se nisu cijepili i koji su dobili koronu i koji su se kod kuće izliječili sa, koji je liječio doktor obiteljski, koji ih je savjetovao kako treba i oni su se izliječili. To je jedno. A drugo, šta da radimo kad struka promijeni mišljenje? Evo, upravo me jedan naslov sada za prepasija. Ovi glavni od Evropske komisije za lijekove, dobro, kako se zove, ne znam, kaže booster doza ubija djecu. I kad pročitate takav naslov, znači daje se djeci ta doza koja ubija tu djecu. I šta se onda radi? Do sad se možda to nije znalo, ali sad se zna. I šta da rade oni ljudi koji su to iskoristili? Kako da se branu, kako da se zaštitu, ko da ih zaštiti. To je jedno. I drugo, lijekovi imaju nuspojave.
Uh-huh. Ali ti si bolestan, ti tražiš lijek i moraš ga dobiti i uzimaš ga i liječiš se. Može uspjeti, može ne uspjeti. Ali ti si zdrav. Hvala vam, recimo, hvala vam. Pozdravljam vas. Gledajte, pozdravljam. Ne mogu, nećemo vas dalje slušati iz razloga jer smo na samom kraju. A iz razloga jer je upravo ta izjava koju ste kazali vrlo je, ona, vrlo je ozbiljna i uznemirujuća je. I evo upravo i ogroman naslov, to ste pročitali na društvenoj, na nekoj od društvenih tih platformi. Dakle, nije rekao, već je izašlo da nije rekao da booster doza cjepiva ubija djece. Evo, ja ću vidjeti koliko vrijeme dozvoli. Dakle, društvenim mrežama širi se netočna tvrdnja da je predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije priznao da booster doza cjepiva protiv COVID-19 ubija djecu. Radi se o manipulaciji inspiriranoj jezičnim lapsusom šefa na pres konferencijima. Dalje cijeli tekst, evo pogledajte, pročitajte ako budete htjeli, ako stignete. Bilo je to sve za danas, vrlo je malo vremena ostalo, a evo da se pohvalim sa ovim lijepim portretom koji je stigao na adresu televizije Jadran. Zahvaljujem gospodinu Relji, evo ugodno ste iznenadili mene najviše, a i sve kolege. Eto, bilo je to sve za danas, hvala vam na pozornosti, sutra smo zajedno u Eteru. Lijep pozdrav. Thank you.